Cijela Hrvatska uživa u mukama Gorana Ivaniševića. Naravno, jalan smo narod, pa volimo kad susjedu crkne krava, ali mora se priznat da je priča vrlo bizarna. Naime, on je šutio 10 godina, pa sad poveo sudske procese protiv svoje bivše supruge i najstarijeg djeteta koji ima 20 godina. Cijela priča ide ovako. Naime, on je, nakon svoje karijere, koja mogla biti puno blistavija, da on nije, i to je znano, psihički nestabilan. Imao je on problema kao dijete i tako dalje s kontrolom agresije. Vidjeli ste taj bizarni slučaj kada je tu ženu varao, ali tad još nije bio vjenčan, sa onom nekakvom starleticom hrvatskom, pa su ga otkrili paparaci, pa su ga fotkali, a on je imao u svom automobilu nekakvu golf palicu. I pričao mi jedan čovjek koji je vrlo pouzdan i nije lažljivac, da je s tom golf palicom krenuo lupati po automobilima, a kako je riječ o centru grada, tamo ima bogatuna, tamo ima odvjetničkih ureda i tako dalje, pa kad je nalupao te automobile, onda je jadni Srđan, jeli, njegov tata, morao platiti štetu. E, to je dokaz tih njegovih eskapada koje su ga pratile cijeli život, jel da je bio psihički stabilni, možda ne bi ostao samo na tom jednom Wimbledonu. E sad, u jednom trenutku on ulazi u razne poslove, naime, da će graditi nekakav kampus teniski u Splitu, pa ništa od toga. Pa je napravio nekakve zgrade, elitne zgrade, ali je propao, zapravo nije uspio postići cijenu sa tim zgradama kao što je on mislio. Kaže, izvarali su ga, ali nije to. Ne možeš raditi nešto što ne znaš. Ako ne znaš građevinsku industriju, pa i građevinsku mafiju i tako dalje, nećeš proći. On je kao nešto ugrađivao nekakve skupe materijale i tako dalje, koje nije mogao prodati jer toliko bogatuna nije bilo. Onda je bila afera sa ovom Karlovačkom bankom. Iskren da vam budem, ni ne znam šta je s tim. Hrpe tih vlasnika, suvlasnika su i po zatvorima završavali, i po sudovima završavali, a on je, jeli, Goran Ivanišević, navodno nagovorili ga neki sportski prijatelji, ušao u vlasničku strukturu Karlovačke banke i vjerojatno izgubio lovu. Kad je, dakle, propalo to i građevinsko poduzeće i neko drugo poduzeće, on se našao pod ovrhama. I onda je potpisao bizaran ugovor sa tada već suprugom svojom, jeli, i dao njoj gotovo svu svoju imovinu. I sad, kažem, 10 godina nakon svega se sjetio i traži milijune eura, pa čak do te mjere da je tužio i vlastitu kćer. Jer ta je, jeli, bivša žena, jer ima Ivanišević i sad novu ženu, ima i s njom i neko dijete, koliko se sjećam i tako to, a bivša žena ima dvoje djece. I iskoristila je priliku da kad je postala punoljetna ta starija kćer, ima još sina mlađeg, dakle, odmah joj je prepisala nekakav elitni stan u Zagrebu od stotine i stotine kvadrata. E sad bi se, jel te, Goran domogo toga, on je igrao, on je zaradio, ali se postavlja pitanje zašto je potpisivao takve ugovore. Pa onda, da njega u zabludi, i dan danas bivša žena drži njega i njegovu mamu, jer su nešto čučkali, bučkali s tim ugovorima, pa se ja pitam, čovjek ima 5 banki, koga može vozati, ono, gdje mu je inteligencija i njemu i njegovoj mami, ako nekakva ih voza. Jeli, sve su to stvari koje su zapravo žalosne i pokazuju da i bogati plaću i da se bogati vuku po septičkim jamama, dakle, bruka i sramota. Naravno da gospođa bivša nije blesava. Naravno da su njezini odvjetnici dali to u javnost, u tjednik koji je inače blisko povezan sa tajnim službama i uvijek ima nekakve ekskluzivne vijesti. I naravno, kažem, da se sada cijela Hrvatska naslađuje, cijela Hrvatska se i čudi. Jer ako si potpisao i dao svu imovinu nekome, kako sad nakon 10 godina tražiš i kako misliš da ćeš dobiti, da je dao nekakvu pozajmicu od 2,5 milijuna eura, ali barem po onome što piše u tom tjedniku, nije donio nikakav papir. Dakle, on je bez papira dijelio samo da mu ne uzmu,
A sad ispada da su mu uzeli i žena i djeca i da je jadnik na prosjačkom štapu, a vjerojatno gospođa broj dva treba, jer se hvalila nekakvim narukvicama i tako dalje, zlatnim i tako, treba i gospođu broj dva, je li, zadovoljiti, treba i gospođa broj dva dobiti nešto. A čujte, mislim, ono, nisam baš siguran da gospođa broj dva je i utrčala u brak iz silne ljubavi, ali evo, da ne bi ispalo da ja samo sad govorim protiv Gorana Ivaniševića, nas dvojica jednu zajedničku strast imamo. I on i ja obožavamo Teletabise, i on i ja najviše obožavamo Tinkija Vinkija. Jedino je problem što Goran misli da se on zove Tinki Minki, ali nema veze, znamo na što se to odnosi, tako da svaka čast, to je genijalna serija, obožavao sam je gledati i sad tu i tamo se pojavi neka repriza, nešto. Dakle, živili Teletabisi, živio Tinki Minki, živio Goran Ivanišević, živjele njegove žene, živjelo 60 milijuna eura koje je zaradio i profućkao. Dakle, drugim riječima, nikome od nas u životu nije lako, njemu još manje, njemu još je teže zato što je on se sekirao oko 60 milijuna eura, a ja oko 6 kuna.